Nakon što se jutros u Žepču kratko sastao sa nadbiskupom Vrhbosanskim Vinkom kardinalom Puljićem, predsjednik Hrvatske Ivo Josipović je u obnovljenoj crkvi Svetog Juraja u Derventi o slabim rezultatima povratka u Posavinu razgovarao s predstavnicima političkih stranaka hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. U zgradi opštine Derventa Josipović se sastao i sa premijerom RS-a Miloradom Dodikom, nakon čega su položili cvijeće i odali počast srpskim žrtvama stradalim u ljetu 1992. godine u Sijekovcu kod Bosanskog Broda. Iako je 1500 hrvatskih porodica pismeno izrazilo želju da se vrati u Posavinu, do danas se ovdje vratilo oko 6% prijeratnih stanovnika. Za posljednje tri godine za povratak u ovo područje iz državnog budžeta izdvojeno je skromnih 8 miliona konvertibilnih maraka. Čulo se ovo na sastanku predsjednika Josipovića sa predstavnicima političkih stranaka hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Koncentrirali smo se na ono što je i glavna zadaća moje posjete Bosni i Hercegovini. To je povratak Hrvata posebice u Posavinu i ovdje u Republici Srpskoj. Predsjednik HDZ-a 1990 Božo Ljubić smatra da Hrvati na odgovornim pozicijama u Republici Srpskoj odani aktualnoj vlasti koje je nazvao Dodikovim Hrvatima, zajedno s vlastima Republike Srpske opstruiraju povratak. Više nema jasno onih grubih opstrukcija povratka, zastrašivanja, ubistava itd. ali trenutno su na sceni suptilnije metode opstrukcije povratka. Problem vađenja izvoda iz matične knjige rođeni rodnog lista, potvrda, pričuci, električne struje, to je kršenje ljudskih prava na onoj razini svakodnevnog života. Uslijedio je jednosatni razgovor s premijerom Republike Srpske. Dodik je sve obećao, a hrvatski predsjednik je iz zgrade izašao više nego zadovoljan. Dogovorili se da vlada Republike Srpske i ja lično se pojavimo pred ljudima u Hrvatskoj koji žele da se vrati u Republiku Srpsku, da razgovaramo s njima o konkretnim stvarima. Iznimno sam zadovoljan onim što sam čuo od gospodina Dodiga. To su riječi pomirenja, to su riječi povratka koje potiču povratak, to su riječi suradnje. Nakon Dervente visoka hrvatska delegacija je odala počast srpskim žrtvama u Sijekovcu kod Bosanskog Broda, ali i hrvatskim žrtvama u Briševu kod Prijedora i bošnjačkim u Kozarcu. U večernjim satima predsjednik Hrvatske Ivo Josipović stigao je u Banja Luku. Na direktnoj telefonskoj liniji je kolega Mišo Vidović. Mišo, kakve su dosadašnje aktivnosti hrvatskog predsjednika? S kim se sastao i kakav je dalji protokol? Pa, dobro večer. Hrvatski predsjednik Ivo Josipović sastao se u kasnim poslijepodnevnim satima sa biskupom banjalučkim Franjom Komaricom i tema ovog sastanka je bila povratak Hrvata katolika u Banja Luku i Republiku Srpsku. A nakon tog sastanka predsjednik Josipović zaputio se prema zgradi vlade Republike Srpske i neposredno pred ovo javljanje on je ušao u zgradu vlade Republike Srpske gdje je za njega i njegovu delegaciju svečanu večeru priredio član predsjedništva Bosne i Hercegovine Nebojša Radmanović. Također večeri prisustvuje i premijer Republike Srpske Milorad Dodik, predsjednik entiteta Rajko Kuzmanović, predsjednik entitetskog parlamenta Igor Radojičić, a također tu je visoki predstavnik Valentin Incko. Također večer prisustvuje i predsjednik Crne Gore Filip Uvijanović. Toliko iz Banja Luke.